U organizaciji Ministarstva prometa, veza i zaštite okoliša Županije Posavske, a u suradnji s Društvom prijatelja prirode Lipa i Udrugom za zaštitu prirode i okoliša iz Odžaka, na području te općine održana je šesta biciklijada sjećanja. Ovaj događaj je podsjetnik na dan kada je protjerano stanovništvo Odžaka za vrijeme Domovinskog rata 1992. godine, ali ujedno i promocija zdravog života. 13. srpnja 1992. godine tisuće žitelja općine Odžak i okolnih mjesta bili su prisiljeni napustiti svoj rodni kraj i tražiti spas od ratnih strahota preko Male Skele u Donjem Svilaju, koja ih je prevezla na sigurno. Posljednjih 6 godina biciklijadom sjećanja stanovnici ove općine prisjećaju se tog vremena i odaju počast svim žrtvama Domovinskog rata. Tako da se sjećamo svih tih teških vremena, stradanja, sve one boli i patnje, ali isto tako danas na neki način slavimo i život koji se vratio također tom skelom ovdje u općinu Odžak 1996. Tako da isto na ovom mjestu smo se vraćali na ovom skelskom prijelazu, obnavljali svoje domove, evo i danas živimo ovdje, da tako kažem, u slobodi. Osim memorijalnog, biciklijada ima edukativni i rekreativni karakter. Pored toga što mladima gajimo kulturu sjećanja, također evo gajimo i druge sportske rekreativne aktivnosti, tako da i poučnog karaktera. Mene raduje što je ovdje evo velik broj, unatoč ovako teškim vremenskim uvjetima, puno mladih, tako da ova biciklijada, vjerujem, ima i svoju budućnost. Kolona od stotinjak biciklista odvezla je rutu dugu oko 18 km preko Donjeg Svilaja, Vrbovca, Jošave, Potočana i Srnave do Trga povratka u Odžaku. Ja sam drugi puta ovdje, prošle godine i sad. To je znak sjećanja, prvenstveno rekreacija je isto tako dobra i malo se družimo isto. Već par godina redovno sudjelujemo u biciklijadi. Što vam znači biciklijada, zašto sudjelujete? Pa prvenstveno zbog toga na sjećanje što jeste, što se tako i zove, na sjećanje Domovinskog rata, a i uz to je i rekreativno. Biciklisti su putem zastajali kod spomen obilježja kako bi se poklonili poginulim braniteljima, a isto su učinili i na cilju kod središnjeg spomen obilježja u Odžaku. Događaj je okončan dodjelom nagrada i zabavnim programom.